Ovaj prijenos omogućio je VWIN, broj 1 online. Brza gola poveli i mislim da smo usmjerili utakmicu već u tom periodu na naš mlin. Mislim da smo generalno zaslužili pobjedu, možda ne tako izraženo sa 4 gola, ali već smo imali u prvom poluvremenu na 2-0 jednu stativu gdje smo mogli utakmicu završiti. Mislim, na ovako teškom terenu gdje je Igman u jednoj dobroj formi, da nam su danas mnogo bitna pobjeda koja će nam dati dosta samopouzdanja za naredne meče. Moj igrač dosta dobro istrčao, fino, bilo je fino da istrčati se i čestitam Bosni na pobjedi. Ovaj prijenos omogućio je VWIN, broj 1 online.